si mi bila u svemu naj. I u dobru i u zlu, i u dobru i u zlu, vjerovali ili ne, ti si meni sve naj. Ti si mi bila u svemu naj. I u dobru i u zlu, i u dobru i u zlu, vjerovali ili ne, ti si meni sve naj. U svemu naj. Svi mi drugi svoju tamu nude, a iz tebe sija vječni sjaj. Zato si u sve. Svoju si nam blagost dala, naša bila osjetila ratišta. Čija je to zavijest pala u nedozrela žita, čija je to zavijest pala u nedozrela žita. Kad se vrati, pjesmom tebe ću zvati. Mirane skloništa, ljubavi ognjišta, Mirko dragi voda, čujmo glas naroda. Mir neka se vrati, pjesmom tebe ću zvati. Oružje neka zašuti, narod će se opet čuti. Mirko dragi voda, čujmo glas naroda. A jutros i danas ovim gradom se gotovo javno govorilo da je 2. maj dan D za predsjedništvo Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović zatočen je u kasarnu Lukavica pokraj Sarajeva. On se vratio iz Lisabona na sarajevski aerodrom Butvir, a odatle su ga naoružani pripadnici armije bez njegove volje i pristanka odveli u tu kasarnu. Odatle se oko 20 sati i 30 minuta Izetbegović javio telefonom direktno u dnevnik televizije Sarajevo, a zatim je počela neviđena drama i to u direktnom prenosu, koju je dio i naše i svjetske javnosti mogao djelimično i pratiti, a za one koji nisu imali takvu priliku, evo suštine.